Što se tiče naših odnosa sa drugim političkim strankama, više puta sam o tome govorio, između ostalog i onda kada sam kolege iz Mosta prozvao da profitiraju na smrti. Dakle, što se tiče drugih političkih stranaka u Hrvatskom saboru, sa nekima smo bliži, sa nekima smo dalji, sa nekima smo neopisivo daleko. Sa onima s kojima smo bliži, a to su naravno stranke centra, lijevog centra i ljevice, naša suradnja će uvijek biti dublja. Sa onima od kojih smo dalji, ćemo s vremena na vrijeme pronaći određene teme na kojima moramo surađivati. Kada ste me u zadnjih godinu i pol pitali ovo isto pitanje, svaki put sam vam rekao, jedna od tema na kojima ćemo sigurno surađivati sa svakime, bez obzira na to da li je lijevo ili desno, je pitanje borbe protiv korupcije. Jer borba protiv korupcije ne bi smjela imati ideologiju. Oko drugih, ajmo recimo spomenuti samo građanski odgoj. Ne znam kako bi sa kolegama iz Mosta mogli naći zajednički jezik, bez da odstupimo od onoga što je nama, SDP-ovcima i SDP-u, utkano u naš DNA. Dakle, moj odgovor na pitanje vezano uz suradnju sa pojedinim političkim strankama je da, sa onima koji su nam bliže, surađivati možemo na gotovo svemu. Sa drugima baš i ne. I to je pitanje o tome kako će ta suradnja funkcionirati za sada u opoziciji, dok se ne donese odluka o raspisivanju izbora, a nakon izbora i u vlasti. Bez obzira na razlike, ako pogledamo u povijest, ne možemo reći da već nije bilo potencijalni dogovor između SDP-a i Mosta da dalje formiraju vlast. Tako da je ovo pitanje. Potencijalnih dogovora je... Potencijalnih dogovora je bilo, znamo kako su oni završili i znamo dva puta je HDZ doveden na vlast. To je isto činjenica o kojoj treba razgovarati. Međutim, vratit ću se na ono što sam vam govorio prije. Postoje brojne teme oko kojih već sada surađujemo sa svima koji su na to spremni. Jedna, kao primjer, je pitanje borbe protiv korupcije. Ali opet ponavljam, ta suradnja ne može biti dublja kada bi morala neminovno utjecati na to da mi odstupimo od nekih naših temeljnih vrijednosti. A mi to nećemo učiniti. Hvala.